U prepunoj sali Doma kulture u Cazinu sinoć je održana osnivačka skupština općinske organizacije Stranke demokratske aktivnosti ASDA Cazin. Za predsjednika izvršnog odbora imenovan je načelnik ove općine Nermino Grešević, dok su članovi odbora uglavnom nekadašnji članovi izvršnog odbora Stranke demokratske akcije Cazin. Ovu odluku donijela su 104 delegata. U Cazinu je sinoć održana osnivačka skupština općinskog odbora stranke ASDA. Stranka demokratskih aktivnosti ili skraćeno ASDA nastala je, kako se u naslovu programske deklaracije navodi, zbog napuštanja osnovne ideje i principa na kojima je 1990. godine nastala Stranka demokratske akcije. Pomenimo da je ovoj nedavno formiranoj stranci pristupilo 13 od 16 vijećnika SDA u općinskom vijeću Cazin, te 6 od 12 zastupnika SDA u skupštini Unsko-Sanskog kantona. Tokom sinoćne osnivačke skupštine 104 delegata iz 23 cazinske mjesne zajednice odabrali su članove izvršnog odbora općinske organizacije ASDA, a za predsjednika izvršnog odbora jednoglasno je izabran Nermino Grešević, načelnik ove općine. Ja vjerujem u ovih 5-6 godina koliko mi zajedno vodimo politiku u ovoj općini, u kantonu pa i šire, da smo pokazali da svi jedni drugima, pa i onda i onima tamo, da smo odgovorni ljudi i vjerujem uz ovu snagu naše zajedništvo, naš iskren nijet da ćemo mi, ako Bog da, uspjeti ostvariti ciljeve kojima stremimo i da će od tog našeg posla biti hajra i korist. Mi se ne bojimo rada, rad je naše osnovno opredjeljenje i mislim da u tome jeste i naša osnovna vrijednost. Mi želimo sa narodom sama skupa graditi, znači, svoju budućnost i naša glavna orijentacija su ljudi, narod i bolji život svi u nas. Rifet Hozanović, predsjedavajući općinskog vijeća i član izvršnog odbora ASDA Cazin, kazao je da je Bosna i Hercegovina dobila Stranku demokratske aktivnosti koja će dosljedno nastaviti politiku Rahmetli Alije Izetbegovića, a o njihovom radu govorit će njihova djela. Nama treba vlast koja će omogućiti bolji život za naše građane, koja neće dozvoliti nikakvu manipulaciju i koja će Bosnu i Hercegovinu graditi kao stabilnu, funkcionalnu i pravednu državu, istakao član izvršnog odbora ASDA Admir Hadžipašić. Na osnivačkoj skupštini općinskog odbora ASDA u Cazinu bili su gosti iz Živinica, gdje je već oformljen ogranak ASDA, i općine Bužim, u kojoj su u toku aktivnosti za formiranje općinske organizacije ove stranke. Osnovali smo novu stranku s ciljem da BiH usmjerimo prema evropskim integracijama i da ustrajemo na putu koji je Alija Izetbegović utemeljio. Uvjereni smo da je ovo pravi trenutak da uvedimo politički život BiH novu stranku, jer je sadašnja SDA iznevjerila izvorne principe, posebno njezin predsjednik Tihić, rekao je u svom govoru predsjednik stranke ASDA BiH Izet Hadžić. Na izjave zvaničnika Stranke demokratske aktivnosti sa osnivačke skupštine u Cazinu reagirali su iz povjerenstva Stranke demokratske akcije Cazin. U reagiranju se između ostalog kaže da su s nevjericom primili izjave izabranih zvaničnika ASDA na čelu s Izetom Hadžićem, u kojem se gospodin Sulejman Tihić, predsjednik Stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine, poistovjećuje sa izdajom ratnog zločinca Fikreta Abdića. Povjerenstvo Stranke demokratske akcije Cazin poziva građane ove općine da se osvijeste i ne dozvole da DNZ na mala vrata i preko lokalnih funkcionera dođe na vlast i ostvari ono što su zamislili 1993. godine. Stranka demokratske akcije je garant očuvanja Bosne i Hercegovine kao jedine nam domovine, kaže se u reagiranju Stranke demokratske akcije Cazin na sinoćnu osnivačku skupštinu ASDA Cazin.